tijeku je drugi Mladi Fest Hrvatska. Kako ste čuli za Mladi Fest u Hrvatskoj i evo, kako ste se odlučili doći ove godine? Pa čuo sam za Mladi Fest iz medija i putem ovog prijatelja svećenika Marijana, koji zapravo i prošle godine organizirao u Viduševcu. Evo, kako vam je na Mladi Festu? Pa prekrasno, zapravo nije drugačije nego u Međugorju, ali je jako lijepo jer je to početak, zapravo bih rekao duhovni početak Hrvatske za izgradnju mladih i da se približe crkvi i crkva da bude otvorenija i pristupačnija i slobodnija izaći van iz svojih nekih okvira među ljude, kao što oni dođu tu, znači preko mladih ljudi kroz ovakva događanja, kroz Mladi Fest. Evo, koliko su ovakva događanja važna zapravo za život crkve? Pa jako su puno važna, jer svi znamo da je budućnost duhovnog razvoja i pogled na Krista kroz mlade ljude koji će promovirati ljubav, radost, i evo, duhovni nekakav razvoj, ne samo unutar crkve, nego i van crkve, u obiteljima i u društvu. Hvala. Molim.